Halo, dobar dan drage životne dizajnerice, dragi životni dizajneri, dobar dan svim ljudima dobre volje. Evo veliki pozdrav od mene i Marija. Mi se nalazimo u Tajlandu i odlučili smo snimiti uživo video, družiti se s vama i podijeliti nekoliko životnih iskustava s vama, zato što sutra 11.2.2019. godine će biti točno 3 godine od kada smo prvi put izašli u javnost, odnosno ja, Marija, uvijek moja podrška, 3 godine od kada sam započela blog. Tako da slavimo 3 godine, sretni smo, zahvalni smo i evo ovdje smo s vama. Dobro jutro, kod nas je već 16:30, pošto je Tajland 6 sati unaprijed od Europe, ali vi sigurno dolazite iz raznih dijelova svijeta. Dobro jutro, dobar dan, kako kome. Evo, veliki pozdrav svima. Dakle, 3 godine, evo, u biti reci nešto, Mario. Ja uvijek puno pričam. Pozdrav svima, pa 3 godine je brzo prošlo, nama se to ni ne čini tako, kao da je možda prošla godina dana, ništa više od toga, jer jednostavno kad nešto radite i ne osjećate to kao nekakvu prisilu, to jednostavno teče iz vas i sve što stvarate ide jednostavno, ide lako i dolazi do velikog zadovoljstva i ispunjenja u svemu što radite. Mi, evo kako radimo već 3 godine, postigli smo određene rezultate i sad smo na nekakvu poziciji da vam možemo savjetovati, ukoliko želite, kako da vi možete pokrenuti nekakav svoj online posao, svoj posao koji će vas ispunjavati, svoj posao koji neće biti posao, svoj posao koji će vam omogućiti da putujete, da se slobodno izražavate i doživite veliko ispunjenje u onome što radite, doživite veliko ispunjenje u životu. Svakako, mi vam želimo svako dobro i pomoći ćemo vam u tome. Ja bih htjela pričati o 4 stvari. Napisat ću članak, odnosno večeras ćete imati članak. Biće u 3 epizode, ajmo to tako reći, zato što puno toga smo, jako puno, znači jako puno toga smo naučili putem tijekom ove 3 godine, doživjeli i jako su važne stvari koje ću podijeliti s vama, kako i na videima, tako i na blogu, tako da svi vi ćete moći da večeras pročitati moj članak vezano za ove 3 godine. No evo, samo ću ukratko, s obzirom da snimamo video uživo, podijeliti 4 stavke koje su iznimno važne u bilo čemu što radite. Prva stvar je da radite ono što zaista volite, što vas uistinu ispunjava i što vas čini sretnim. Dakle, to je ta prva stvar. Ja sam uvijek gajala veliku ljubav prema psihologiji, prema ljudima, istraživanjima, uvijek me zanimalo tko smo mi, što smo mi, zašto radimo to što radimo, kako sve što činimo, mislimo, činimo, osjećamo se, utječamo na nas i na našu okolinu. I tako je zapravo i započeo blog Moj životni dizajn, kažem, 3 godine sutra. I to me jednostavno fascinira. Jako me to zanima, jako to volim. Smatram da čovjek, svaki čovjek treba imati pravo znanje o sebi. Dakle, najmudriji je onaj koji zna sebe. Sa svime se bavimo, postoje razne profesije, ali mislim da je osnovno to da čovjek treba znati sebe. Spoznati sebe. Jer svako ima svoj život, svako ima sebe i treba znati sebe, a većina ljudi zapravo to ne zna. Tako da je zapravo počela sam raditi to što volim i uspješna sam u tome i sretna sam i zahvalna. Dakle, prva stvar je da radite ono što vas uistinu čini sretnima, živima, što vas inspirira, motivira, što zaista volite. Druga stvar je da vjerujete u sebe i u to što radite. Zato što bez vjere se malo toga može postići, a kad vjerujete u sebe i u to što radite, to će vam dati još više energije, još više inspiracije, još više motivacije, bit ćete ambiciozniji. Treća stvar koja je jako važna je ta
da imate podršku barem jedne osobe. Moj dragi Mario Ovdjan je bio moja najveća podrška. Zapravo, on je mene motivirao da ja radim ovo što danas radim. Ja nisam tada, znači prije, to je zapravo bilo još prije 5 godina, ali tek 3 godine traje blog. Nisam znala nikako ni šta, ništa mi zapravo nismo znali, apsolutno ništa. Ali korak po korak, puno rada, puno učenja, puno istraživanja, puno rada. Tako da, zahvaljujući mom Mariju i nastao blog Moj životni dizajn, zato što on vjerovao u mene. Pa čekaj, vjerovao je u mene, prepoznao je potencijal u meni i moj talent, što sam ja smatrala zdravo za gotovo i nisam nikad smatrala da znam nešto posebno pisati, snimati videa, da znam pretočiti znanje, podijeliti znanje s drugim. On je to vidio u meni i rekao, ajde radi to što voliš, ti to zaista voliš. Pa rekao, da, ali kako? Kako ću ja sad to raditi? I eto, na kraju sve se može kad se hoće. Stoga je jako važno da imate podršku osobe, barem jedne osobe koja vjeruje u vas i to što radite. I onda dolazimo do četvrte stavke, a to je što god da se dogodi, nastavite dalje. Jer uvijek će biti teških trenutaka, uvijek će biti padova, uvijek će biti izazovnih situacija, uvijek će biti nekih prepreka, zaista, stvarno će uvijek biti raznih prepreka, ali bez obzira na sve nastavite dalje i radite, stvarajte. Tako da evo, to su te, ajmo reći, samo 4 neke osnovne, vrlo sažite smjernice što je dobro da se radi, što je nama pomoglo da doživimo taj željeni uspjeh i najviše od svega to ispunjenje. Najvažnije je to ispunjenje. Kad ujutru ustanete, zadovoljni ste, sretni ste, ispunjeni ste, onda još dobijete i potvrdu drugih ljudima kojima ste pomogli da zaista to što radite ima pozitivnog utjecaja, pozitivnog učinka i onda idete dalje. I dalje, bez obzira na sve što se događa. Tako da jako važno je ova 4 vrlo jednostavna, ali nisu uvijek laka koraka. I evo da vidimo, imate nekih pitanja vezano za ovu temu. Mene zanima, jako puno dobivam mailova, poruka na sve strane, na sve stranice, ne stignem jednostavno na sve odgovoriti, što je sasvim logično i normalno, ipak smo mi samo ljudi, ne roboti. No evo, ako neko želi s nama ovdje podijeliti koliko vam je pomogao Marijev i moj rad, blog Moj životni dizajn, slobodno pišite, bit ćemo jako sretni da to pročitamo. A ako naravno imate pitanje vezano za ovu temu, za ovo što smo govorili, slobodno pitajte. Evo, mi imamo još neki 10-15 minuta koje želimo provesti s vama kvalitetno, stoga postavite pitanje vezano za ovu temu. Amrić kaže, sve ste u pravu, uz to imate prelijepe oči. Hvala, Amrić. Hvala. Evo, Mario, reci ti još nešto, ja ću čitati pitanja. Aha, može. Da vidimo, ima pitanja. Koliko si, ti si rekla 4 točke, ajde, da. Mogu li ja nadodati onda još neke točke? Ja ću nadodati, evo, još 2 točke. Prva točka jest konzistencija. Konzistencija znači da ako već nešto volite raditi, radite to svaki dan. Jer ako vi nešto što volite raditi, radite svaki dan, vi ćete postati stručnjak u tome. Mogao bih vam dati jednu metaforu, ajmo to tako reći, jednu usporedbu. Evo recimo svjetlost. Svjetlost sunca se širi u svim smjerovima. Svjetlost žarulje, sijalice koju upalite navečer se širi u svim smjerovima, ali laserska zraka ide samo u jednom smjeru i konstantna je, stalno u jednom smjeru, što nas dovodi do još jedne točke, a to je fokus. Morate se fokusirati, morate se usmjeriti svoju pažnju svaki dan na ono što vas ispunjava, na ono što volite raditi, jer samo na taj način će ono što volite raditi se stvoriti svoje plodove. I na kraju krajeva, ono što sam ja primijetio je da velika većina ljudi ne voli ono što radi. Velika većina ljudi radi samo zato da bi dobila plaću i nije ispunjena s time što radi. Radila bi možda svoj hobi, ali kažu, ja od toga ne mogu živjeti. Radi se o tome da svi oni koji žive od toga su izdvojili minimalno 1 do 2 dana radeći svaki dan na onome što vole i tek na kraju su uspjeli od toga živjeti. Znači, nema ništa, to nije magični štapić koji će vam odmah dati vaš posao i snova, već je to nešto čemu se posvećujete i čemu se predajete i to onda s vremenom daje velike i velike rezultate. Tako da,
Još jedna stvar, znači to bi bilo da peta stvar je konzistencija svaki dan i šesta stvar je fokus, znači usmjerenost, točnost, jasnost, morate točno znati jasno što vi želite. Naravno, još ima jedna stvar, ajmo to tako nazvati, to možemo reći sedma stvar. Morate točno znati šta je to što vi želite. Danas kad biste upitali većinu ljudi što vi točno želite, većina ljudi bi vas blijedo gledala. Bljedo bi vas gledali zato što ni sami još nisu u sebi uspjeli artikulirati, nisu uspjeli u sebi stvoriti tu misao šta oni to točno hoće, šta je idealan ishod, idealan cilj onoga što oni žele postići. I onda se drže jednoga te istoga zato što se boje, to je opet neka vrsta, to je veliki strah, boje se pustiti ono što imaju da bi dobili ono što žele. Razumijete? To je ono poznato na našim prostorima, čuvaj posao, dobro je što ga imaš. To je najgore što vam netko može reći. Znači, ako vi želite nešto raditi, vi ćete se dati u to potpuno i onda ćete s vremenom stvoriti uvjete da to pretvorite u svoj svakodnevni ispunjavajući, energizirajući posao. Odnosno, život, jer to onda se ne čini posao kad radite ono što volite, to je onda, kako bismo to mogli nazvati? Čekaj, evo jedan komentar. Kaže, meni je sad ovo što je Mario rekao, kreirao onaj aha trenutak, super, aha trenutak, aha moment. Nešto vam mora kliknuti, znači mora se pojaviti taj klik. Za većinu ljudi je to aha, sad je dosta, znači sad je dosta, gotovo je, fajront, više neću raditi ono što ne volim, sad ću raditi ono što volim. I najveća istina od svega je kad bi pola svijeta na ovome svijetu ovog trenutka dalo otkaz. To bi bila katastrofa za cijelu ekonomiju, za cijelu privredu neko vrijeme, možda tjedan dana, ali nakon 7 dana ili 14 dana oni svi bi se usmjerili ka nečemu boljemu. I recimo, kad biste pitali neke ljude koji su dali otkaz ili koji su otišli sa nekog posla, u velikoj većini slučajeva ćete čuti vijest dobio sam nešto bolje. A cijelo vrijeme je mogao imati ili mogla imati to nešto bolje, samo da nije taj strah bio prisutan da se moraš držati za ono što imaš. I evo, baš danas sam komentirao na jednoj stranici, činjenica je, psihologija čovjeka kaže da ljudi su dvostruko motivirani da nešto ne izgube, nego da dobiju nešto što je jednake vrijednosti. Znači, mi smo dvostruko više motivirani da sačuvamo, odnosno da ne izgubimo, nego da nešto dobijemo što je jednake vrijednosti. Što znači, velika većina ljudi stoji na mjestu samo zbog tog usađenog, urođenog straha. I vidjela sam jedno pitanje, prvo želim zahvaliti na svim vašim lijepim komentarima, imaš podršku lijepo Mario. Pročitala sam jedno pitanje, trenutak. Samo malo. Kako da strahovi budu slabiji od želje? Evo upravo to što je rekao Mario. Dakle, dokazano je da su ljudi dvostruko više motivirani da ne izgube ono što imaju, već da dobiju ono što žele. Dakle, strah od gubitka je već žudnja za dobitkom. Točno, ali kako da strahovi budu slabiji od želje? Evo, ja ću odgovoriti na tu poruku. Može, moram i uzeti mikrofon, gotovo. Evo, sad imate predavanje. Pije Amerikano. Ko je to pitao? Pije Snežana. Amerikano. Snežana, da bi se strah pobjedio, ta želja mora biti goruća, to mora biti vatra, to mora biti lomača u vama. Ali dolazi velika želja, a i do toga kad osoba kaže dosta je. E sad Točno. Je dosta, dakle kad se prelije Točno. Ona, kako se kaže, prela se kap. Da. Ne čaša, već kap. Da. Kad se preli kape, kažete sad je stvarno dosta, i onda kad ljudi naprave taj veliki rez i onda se samo fokusiraju na to što žele, e onda kreće taj momentum. Dok su, što uvijek spominjemo, ona zona komfora, pa ok, imam tu neku sigurnost, pa još je dobro kako tako je, ali kad čovjek kaže sad je dosta, lupi čakom u stol i onda se samo fokusira na ono što može biti, postati kao osoba i dobiti. To si dobro rekla. Postoji isto jedna izreka koja kaže nitko vas neće doći spasiti. Nitko neće doći. I to je
to vam treba biti ona pljuska u lice, ona šamar koji će vas razbuditi. Znači, nitko neće doći da vas spasi u kakvoj god ste situaciji. Bravo Jasna, evo Jasna je rekla da je dala otkaz i nema strah jer zna da će doći nešto bolje. Bravo Jasna, svaka čast. Treba imati hrabrosti za to, stvarno treba imati hrabrosti, svaka čast. Jer u velikoj većini slučajeva je velika neizvjesnost i tu se pojavlja onda još veći strah. Ali tu se javlja veliki rast, jer tamo gdje je nesigurnost, tamo je rast, tamo to više nije zona komfora, to nije trulež u kojoj se vi nalazite, u kojoj zapravo ne rastete, jer svi spominju tu zonu komfora, ja bi to rekao trulež, jer nije baš neki ovaj pa, ozbiljno, ako čovjek svakog dana ne napravi nešto novo, to je neurologija pokazala, recimo istraživanja su pokazala da u vašem mozgu se stvaraju određene sinapse, određeni spojevi koji se stvaraju samo ukoliko doživljavate nove stvari, nove stvari. Ukoliko vi ne doživljavate nove stvari, to je recimo onaj sindrom državni posao. Znači, državni posao, radi od 7 do 3, boli me briga, ja sam zaradio svoju plaću, idem kući fićukajući, ne moram ništa razmišljati, radit ću manje nego što me se plati, jer ja mogu uvijek manje raditi nego što dobijem novaca. Da. I to je to. To važi u poslu i u ljubavi, u svim sferama života, apsolutno. To da. Važi, da. Jer vrlo jednostavno, ako ste u zoni komfora, ako ništa ne mijenjate u svom životu, zapravo na neki način odumirete. Svaki put kad se vi izbacite iz zone komfora, kada učinite nešto novo, vi ste življi, puni iskustava i uvijek otkrivate koje su sve vaše mogućnosti, sposobnosti, talenti. Dakle, uvijek je stvar izazvati sebe. To mi stalno radimo. Kako da ja izazovem sebe, da ja još više narastem kao osoba, da naučim nešto više o sebi, da steknem određena znanja i iskustva koja mogu dijeliti s drugima. Dakle, uvijek taj neki rast. Ali to ne znači da trebate biti preopterećeni sa rastom ili nešto forsirati, već umjerenost u svemu, ravnoteža i naći dnevno i vrijeme za sebe i za odmor i za predah i zapravo stalno uspostavljanje ravnoteže. Kaže Iva, Maro i danas u elementu jeste, ne smijem uzeti mikrofon više. Hvala Iva. Pa evo, dokaz ovih, nekolicine ovih žena koje su poduzele prave korake govori koliko je to ispravna odluka, jer kako bih to rekao, danas ljudi prodaju svoje vrijeme za novac. Znači, ljudi ne cijene dovoljno svoje vrijeme. Svi bi mi voljeli raditi, znači, ono što stvarno volimo raditi, ali radimo nešto drugo tako da bismo prodali svoje vrijeme, tako da ne možemo raditi ono što bismo voljeli raditi. Pa da. Razumijete? I onda što vam ostane? Ostane vam umor, ostane vam nezadovoljstvo, ostane vam onih 5 sati nakon 5 popodne, kad možete odmarati, iskapavati ili ne znam šta. Većina ljudi nađe utjehu u alkoholu ili u nekim drogama ili šta znam, ali to dugoročno ne postiže rješenje nikakvo. Znači, biti nesvjestan i živjeti posao od 7 do 3 i poslije toga ne biti svjestan ili vikendom se naliti pa onda isto tako, to je velika istina. Pa tako? Ima istine, da. Većina ljudi koji su nezadovoljni uvijek traže bijeg u zabavama u bilo kojem obliku, ili će nas biti na Facebooku ili će biti stalno na društvenim mrežama, izlaziti vikendima ili tijekom tjedna, jer ne osjećaju ispunjenost iznutra, sve u redu. Kažem, uvijek stvar je zapravo u ravnoteži. Treba uživati u životu, ugoditi sebi, imati puno iskustava, ali čovjek koji je ispunjen, sretan i zahvalan uvijek će biti više fokusiran na stvaranje. Kad kažem stvaranje, to je za mene više od rada, jer kad stvaram, znači radim to što volim. Tako bi ja rekla stvaranje. Radim to što volim i činim dobro za sebe i druge. I dijelim to znanje, ta iskustva, spoznaje. Ne. To je za mene stvaranje. Kad dolazi nešto iz dubine moje duše, iz jasnoće mog uma, to je stvaranje. I još nešto, još bi nešto nadodao na ovo Marijanino stvaranje. Ili ti što danas mnogi zloupotrebljavaju da bi svoju situaciju opravdali, znači ono, govore o razno raznim kreacijama, vibracijama i znači ja ću sad razmišljati ili ću raditi ono što volim, a onda će svemir, univerzum će mi donijeti rezultate. E pa, brate mili, zasuči rukave, pa će svemir
će doći i reći će ti, evo ti, zasluženo si to odradio i zato si zaradio. Nema ništa bez rada. Mislim, što god možete misliti i pozitivno i vjerovati na natise, ali ako ne radite, ne poduzimate akciju, nema ništa, nema šanse. Evo, Ceca jedna je rekla sam dosta osobi za koju sam mislila da mi je najbolja prijateljica i oslobodila sam se lažnog odnosa i počeli su da mi se dešavaju divne osobe koje me pune pozitivnom energijom. Bravo, Ceco, odlično. To je to, pusti sve što te sputava. Odbaci sav nepotreban teret. Jer kad uvijek, ima jedan super citat, možete ga vidjeti na našim Facebook stranicama, isto i na Instagramu ovdje, ne dolaze sve oluje da bi, kako je točno, ne dolaze sve oluje da vam unište put, već da vam očiste put. Tako nekako ide. Dakle, mnoge oluje dolaze da vam očiste put. I meni se to isto događa i uvijek će se događati u našim ljudskim životima i to je zaista potrebno. To je opet ta ravnoteža. Kada odu pogrešni ljudi iz života, dajemo prostora da dođu oni koji su pravi za nas i mi za njih. Tako da čišćenje je jako, jako, jako potrebno. A najbolje čišćenje što postoji na svijetu je čišćenje uma, to je meditacija. Svakodnevno čišćenje uma, odnosno meditiranje. Tako da prostor za lijepe stvari i kvalitetne. Slažem se. Evo ovdje je jedno pitanje. Čekaj, samo malo. Da, Vanja Kosta. Kako otkriti šta je to što volimo i želimo? Vanja, pitaj mamu. Kad te mama uhvati da ne dolaziš iz sobe, da ne izlaziš 2-3 sata ili kad negdje odeš s prijateljicama nešto raditi, a nema te, ti zaboraviš na vrijeme, to je ono što ti trebaš raditi svaki dan jer te to ispunjava i tada zaboraviš na vrijeme. To je nešto što tebi je praktički nevidljivo, a svima tvojima bližima je vidljivo. Znači, mi toga nismo svjesni. Ono što ti voliš raditi, ti toga apsolutno nisi svjesna. Uglavnom, e sad, pitanje je da li ti možeš od toga živjeti. To je, znači, to je jedna, ajmo reći, jedan upitnik, jedna začkoljica koju treba svatko odrediti. Jer mi imamo više stvari koje u životu možemo raditi, a trebamo odlučiti koju ćemo odabrati i pokušati se u njoj pozicionirati da bismo mogli stvoriti vrijednost za druge ljude. Jer mi smo ljudska bića, mi živimo u zajednicama, mi živimo u državama, u gradovima, u obiteljima i u firmama, jel tako, koje rade opet za druge firme ili za druge pojedince. Znači, ako ti svoje vrijeme prodaješ u nekoj firmi za svog poslodavca, on cijeni ili ne cijeni ono što ti radiš i on će tebe za to platiti. E sad, ako ti radiš nešto što voliš i želiš od toga živjeti, e onda ćeš morati pronaći nekoga ko će to cijeniti. Shvaćaš? Morat ćeš pronaći nekoga ko će to cijeniti. Ko vidi vrijednost u onome što radiš? Uvijek je stvar u vrijednosti. Ako nam je nešto važno i ako nam je nešto potrebno i vidimo vrijednost u tome, onda ćemo to cijeniti i vrednovati. Ako nam nešto nije važno, nije nam je toliko potrebno, imat će manju vrijednost u našim očima. Dakle, uvijek je vrijednost u oku promatrača. Često se događa da mnogi ljudi, evo ja znam iz osobnog iskustva, kada bude seminar ili tečaj, onda neko kaže zašto je to toliko skupo. Nije stvar da je skupo, već ili osoba ne vidi vrijednost u tome ili nema dovoljno novaca. Uglavnom je uvijek ovo drugo. I ljudi jako često uspoređuje ovo je skuplje od ovog. Ima jedan super citat. Ljudi znaju cijenu svemu, a vrijednost ničemu. Nažalost, u ovo naše doba je to velika istina. Ljudi znaju cijenu svemu, a vrijednost ničemu. Što osoba sebe više vrednuje, cijeni, poštuje, to će više ulagati u sebe, u svoj osobni razvoj. I onda će vidjeti vrijednost u onome što joj pomaže da bude još bolja, kvalitetnija, sretnija, ispunjenija osoba. Tako da vrijednost je u oku promatrača i uvijek trebate držati do sebe, ulagati u sebe. Mi kupujemo knjige, idemo na razne seminare, predavanja, evo i opet smo i u Tajlandu. To su jako velika ulaganja. Nikog to nije briga, naravno, ali onda kad kažu, ja zašto je takva i takva cijena, vrijednost, stvaraju vrijednosti. Evo, znam po sebi, što više ulažem u sebe, još više želim ulagati u sebe, jer znam da ono što dobivam nema cijenu. Nema cijenu. Tako da što je čovjek svjesniji sebe, svoje vrijednosti, ima više samopoštovanja, više cijeni ulaganje u sebe. I omogućava si to napravi da si to omogući. Evo, imam jednu ideju za vas.
kupite nešto najskuplje što vam se sviđa. Ako je to ono što volite raditi, neki alat, instrument, ako već svirate nešto, kupite si preskupu gitaru i onda ćete se potruditi da svirate na njoj. Razumijete što vam hoću reći? Ako ja uložim u seminar ili u kurs neki, u tečaj, i ako ja stavim svoju vrijednost, odnosno ako uložim novac u to, ja neću dopustiti da mi to propadne. E to vam je, recimo, to je ono što kažu, ljudi su dvostruko motivirani da nešto ne izgube. Eto, to je to. Znači, unaprijed morate platiti za ono što želite postići. U svojoj glavi, ajmo to reći, kako bi to rekao, uzmi što želiš i plati za to. Je li tako? Da. Evo, ti to možeš objasniti malo bolje. Uzmi što želiš i plati za to. Da, da, vrlo je jednostavno. Uzmi što želiš i plati za to. Sve ima svoju vrijednost i kažem, vidim po sebi kako što više napredujem, vidim po drugim ljudima i Mariju, ja već godinama promatramo i proučavamo uspješne ljude. Oni će uvijek ulagati. Uvijek ulažu. I onda točno vidim, pogotovo na našim područjima gdje se uvijek neka kuknjava i poteškoće i uvijek neki izgovori zapravo. Ali kažem, ljudi trebaju biti svjesni sebe i da koliko ulažu u sebe, tako će im biti. Ljudi ulažu u mnoge stvari, i u odjeću, i u šminku, i u sve što je, ajmo reći, taj neki vanjski izgled, i onda očekuju da će im biti bolje u životu. Neće ako ne srede svoj unutarnji svijet, ako ne ulažu u sebe. Vi ste zapravo najveća vrijednost koju vi imate, a kako se onda odnosite prema sebi? E, to je pitanje, to je pitanje. Pa da, tako da, mi smo spontani, mi smo uvijek spontani i prirodno jednostavno. Dobila sam pitanje vezano za šminku, ja imam samo maskaru i sjajilo na usnama, ja se glavno uopće ne šminkam, jako, jako rijetko. To je to, to je sve što imam. Pitanje vezano za šminku. Tako da evo, dragi naši, Vesna kaže, tvoja knjiga je zakon, to moraš imati. Hvala, draga Vesna. Tu je isto sa mnom knjiga. Evo, Mario, priča, ja se ispričavam. E, kad smo već kod knjiga, jedna osoba je pitala kako stvoriti veliku želju, tako nešto u tom smislu, tako? Govorili smo o gorućoj žudnji, znači goruća žudnja, vatra iznutra. Vatra iznutra mora postojati. Vi morate imati onu vatru, onu goruću čežnju. Pozdrav Ivanu. Ivan je bio na seminar, njega znam, Aksel, tako? Ivan. Pozdrav Ivane. Super je, jako je lijep. Evo malo samo da vam pokažemo, sekunda. Ovo je jedan jako lijepi kafić. Jako je lijep kafica, ne znam točno koliko vidite. Ja volim ići na mjesta gdje sam u prirodi, gdje je svjež zrak. Eno, tamo je velika fontana, mislim da se baš ne vidi. I sad je dosta mirno. Evo, izvoli Mario. Evo nas. Da. Evo iza gdje smo stali? Da. Pozdrav Ivanu, on je bio na Ivanu. U Beogradu, predivan dečko i zapamljeno. Da, super je, Ivan. Napričali smo se, bili u pauzi malo. Diva dečka, da pohvalim Ivana, to je bio, znači, seminar u Beogradu, on je došao, mlad dečko, ja sam bila tako sretna, kad vidite, mlad dečko, ambiciozan, koji ulaže u sebe svoj lični razvoj, kaže mlad, tako da sve pohvale Ivanu. Ne znamo više ni što smo pričali. Htio sam govoriti o vatri iznutra, koja dolazi iznutra, vezano za vašu želju, ono što želite postići. Mora biti, želja nije dovoljna. To čovjek mora znati. Želja je nula. Možete vi željeti šta god hoćete, ali ako vi nemate namjeru i ne postavite stvari na mjesto da se to dogodi, znači morate postaviti i potruditi se, postaviti uvjete na mjesto da se to dogodi. E, to si dobro rekao. Da. Pametno. Da. Raditi pametno, ne naporno. Ako ja hoću doći u Tajland, a ne kupim kartu, hoću li ja doći u Tajland? Hoćeš li privući kartu? Hoće li mi univerzum donijeti kartu sa pticom prepelicom na krilima zavezanu i fino mi je spustiti u moj sandučić? Mario, više ne smije piti amerikano. Ovo je amerikano. Više ne smiješ piti amerikano. Amerikano nema alkohola. Puno kofeina. Hoću reći, znači morate postaviti stvari na svoje mjesto.
Napisala sam taj tekst davno, mislim da je to bilo još prije 2 godine, veze oko nove godine sam napisala taj tekst i to je iz knjige Goruća žudnja Napoleon Hill. Misli i postani bogat, zaista svako ko se bavi osobnim ličnim razvojem, radi na sebi, treba, topla preporuka knjiga je Napoleon Hill, Misli i postani bogat. To je jako stara knjiga, ali jedna od osnovnih temeljnih knjiga vezano za osobni lični razvoj. E da, još nešto. Ako ste jučer gledali naš post na Facebooku, na Facebook stranici Mario Škorić ili Marijana May, tamo ste mogli vidjeti našu zajedničku fotografiju na kojoj ja imam 2 različite noge. Znači, imam jednu nogu tamne boje, drugu nogu svjetle boje. Evo, sad ćemo razjasniti tu misteriju. Molim te, Marijana, pokaži noge. Ja ne znam, stvarno, Mario, ne smije Amerikano piti. Evo ga, identične su. Dobro. Uglavnom, fotkali smo se na jednom predivnom mjestu i objavili smo fotku, predivna fotka. Jako je zanimljivo i mi smo se učer plakali, smo smijevo i sad još uvijek... svijevo i to je sjena, ne znam kako je to tako ispalo, uglavnom ispalo da Maro ima jednu tamnu nogu, drugu svjetlu nogu, mi to uopće nismo primijetili, uopće nismo skužili, tek poslije su nam naše voljni rekli, kaže šta je to Maro, ima 2 različite noge, jedno su još bili komentari, mi smo se tako smijali, tako jednostavno ispala fotka, onda smo baš pričali o tome što točno ljudi gledaju, na što se fokusiraju, evo mi osobno, ja uvijek gledam lice, da li je lijepa kompozicija na fotografiji, kako zrači fotografija. Ja sam gledala samo naša lica i predivan je ta pozadina od gline, pečene i od na poruku. Mi uopće nismo skužili noge i zapravo kako, onda smo razgovarali o tome gdje ljudi gledaju, gdje im je pažnja i koliko zapravo, evo recimo u Tajlandu, dakle noge su primitivne, ajmo tako reći, to je nešto što je prizemno. Prizemno, ali glava, dakle um, to je nešto najuzvišenije. Mi kada se fotkao bilo šta, mi gledamo facu, ne gledamo toliko tijelo, a kamoli noge. I rekao, baš je zanimljivo promatrati što ljudi prvo uoče, što im je toliko važno, a što je zapravo nama važno. Tako da naučili smo da zapravo, na kraju onda treba sve gledati. Ali nama je važno baš... Baš smo se nasmijali. Jako smo se nasmijali, da. Jako smo se nasmijali. Evo, kažem, Mateja uopće nije to primijetila. Nismo ni mi dok nisu nam naši voljeni rekli, dok nismo primijetili, pogledali komentar, plakali smo jučer od smijeha. Ali kažem, jako zanimljivo zapravo, ako malo dublje pogledamo, što ljudi prvo primijete, što im je toliko važno, čemu fizičko, daju pažnju. A to je zapravo fizičko. Mario, ja imamo preko 30 godina, to je sve što ćemo reći. Svake godine smo stariji i ja ne mogu vjerovati da već imam toliko godina koliko imam i Mario isto. Pa mislim, godinu dana stariji, ali duhom mlađi. Duhom mlađi, godinama svake godine, jednu godinu stariji po godinama. Pa da. Tako da je jako, jako zanimljivo. Hoće li biti seminar? Evo, mi smo u Tajlandu, pretprošli tjedan smo došli, evo, skoro 2 tjedna smo ovdje. Kad budu seminari, bit će, mislim da svi koji me dugo pratite, znate da ja volim ići polako i sigurno ne volim ništa. Ne volim kada se nešto forsira i kada je previše i radionica i seminara, mislim, nema smisla. Rekla sam jednom godišnje u vrh glave. Pa da, zapravo najbolji su ovi online. To je definitivno najbolje, ali ipak kada se vidimo, rezultati su najvažniji, ali svakako je divno kada vas uživo vidim na seminarima. Prošle godine je bio veliki seminar u Zagrebu i Beogradu i 2 radionice u Zagrebu, a ove godine vidjet ćemo, ima vremena. Polako, pa da. Vi ste kao djevojčice i dječak. Hvala, hvala. Eto, tako, dragi naši, mislim da smo ostali predzadnji gosti ovdje, mi je još neki isto stranci, ima još malo ljudi, mislim da se zatvara kafić, lijepo smo se ispričali, bilo nam jako ugodno s vama, evo, hvala vam što s nama zajedno slavite 3 godine bloga Moj životni dizajn, večeras ide tekst i snimat ćemo više, pa da. Hoćemo. Imam puno toga da ispričam, jer u proteklih nekoliko mjeseci su mi se dogodile neke... neka životna, bogata životna iskustva, veliki izazov i to ću podijeliti sa svima vama. To je važno. Ja bi jednu nogu pošpricao sa bojem za potamnjivanje. Idući put samo jednu nogu mažem.
Ja volim. Ne, ništa ne volim. Volim sve što je prirodno, ne volim ništa umjetno. Tako da, ne bi. Odgovor na neki komentar što, koji sam dobila. Ništa, dragi ljudi, miri svako dobro, uživajte u nedjelji. Ostavit ćemo ovaj video, nadamo se da će biti sačuvan jer smo puno, o puno toga smo pričali, vjerujemo da je bilo kvalitetno. Evo, veliki pozdrav od mene i Marija iz Tajlanda i uživajte u danu. Vidimo se, bok!